Naša ekipa bila je u dvorani Balon Boćarskog doma. U balonu se treniraju mnogobrojni sportovi, najviše atletika, a isto tako i košarka. Ovaj put družili smo se s mladom Nadom u košarci, Tvrtkom Laktićem. U razgovoru s Tvrtkom saznali smo za njegovu veliku ljubav prema košarci, iz koje proizlazi njegova volja i upornost, te svakodnevni dolasci na treninge. Sve to rezultira njegovim dobrim i zapaženim rezultatima. Govorio nam je o svojim prvim košarkaškim koracima, svom stavu i razmišljanju o sportu koji trenira i kojeg toliko voli. Tvrtko, kako je to sve počelo? Kad je to bilo i gdje je to bilo? Pa evo, prije točno 11 godina sam počeo trenirati košarku. Prije toga sam trenirao gimnastiku koja je bazičan sport za i ostale loptačke sportove, pogotovo konkretno za mene u košarci gdje sam dobio koordinaciju i brzinu. Znači, gimnastika je bila bazni sport koji si ti odabrao sa 2 godine i nakon toga tvoj sport je košarka. Gdje si počeo prvo trenirati košarku? Pa evo, počeo sam točno tu u ovoj dvorani u Zrinjevcu. I evo, tad igram košarku, tad sam se zaljubio u taj sport. Što si naučio u košarkaškom klubu u Zrinjevcu i kod trenera koji su te tad trenirali? Pa prije osnove, kako držati loptu u rukama, pa dvokorake, pa onda tako, bazične stvari. Promjene kroz noge, jednostavne, prednja promjena i tako. Nakon košarkaškog kluba Zrinjevac, gdje si nastavio svoju košarkašku karijeru i učenje košarke? Nakon toga sam nastavio u Cedeviti, tamo sam bio sve od 8. do 12. godine i jako sam odskočio u tom razdoblju kad sam bio u Cedeviti jer sam cijelo vrijeme igrao sa starijima, godinu, 2, 3 starijim dečkima od sebi na treninzima i na tim utakmicama, vikendima što je to klub organizirao, tako da sam tu dobio neki osjećaj kako to igrati sa starima, to iskustvo. Što si doživio u Cedeviti, što si naučio, na kojim natjecanjima si bio i malo nam reci nešto o tome? Pa ono najviše čega ću se sjećati u Cedeviti je bilo toga što sam na jednom Kids Dayu prije sada nebitno 7-8 godina, bilo je to davno. Vikendom smo imali tu NBA Kids League i na ljeto kada je bio taj Cedevita Kids Day sam dobio nagradu za najboljeg strijelca jer sam zabio 107 poena. Tako da tog ću se najviše sjećati. Isto tako igrao sa starima i neki dečki su bili super. Nakon košarkaških klubova Zrinjevac Cedevita, Tvrtko nastavlja trenirati u klubu kojem je oduvijek bio uzor i time je ostvario svoju želju da bude dio tog kluba. Iz te želje proizašli su motivacija i entuzijazam za njegovo kvalitetno napredovanje. Isto jedno ljeto, kad sam imao 12 godina, sam otišao na školsko igralište jer je tata doznao da su tamo počinjete pripreme Cibonine i tako da me trener Jozef Dubilibić s kojim sam bio 5 godina u suradnji me prihvatio, uzeo u ekipu. Ja tad sam u Ciboni. Reci nam nešto o tom periodu u Ciboni. Pa evo ništa, upoznao sam super škvadru, odlične dečke. Dečki iz Cibone su mi kao braća, to je svi smo tamo braća jer odmah kad smo se upoznali napravili smo odličnu kemiju koja se precrtala na treninzima, tako i na utakmicama jer smo puno više pobjeđivali nego što smo gubili. Išli smo na dosta turnira gdje smo na svakom turniru uzimali medalje. Ste bili na kojim međunarodnim turnirima? Pa bili smo 3 puta u Mađarskoj, bili smo u Italiji, u Milanu, bili smo na jednom jakom turniru u Sarajevu gdje je bio Fenerbahče. Nažalost, kad sam bio izlazogodišnji kadeta, nisam baš mogao puno ići na turnire jer sam bio cijelo vrijeme ozljeđivan, tako da to mi je jedno žao. Igrao si, odnosno ove godine igraš i u seniorskoj jednoj momčadi, koja je to? Medveščak, da. Nešto o tome? Pa eto, ove godine sam otišao na posudbu Medveščak jer
sam se trebao prebaciti sa tih, ajmo reći, visokih igrača, jer sam prije toga igrao četvorku, pa sam do prošle godine igrao trojku, pa sam se trebao prebaciti i na beka, jedinicu, dvojku poziciju, tako da sam to jedno mogao ostvariti u Medveščaku, igrajući drugu juniorsku C ligu, trenirajući sa seniorima, igrajući također A2 ligu. Pitali smo Tvrtka zašto je u ovom sportu, što je u njemu prepoznao i dobili odgovor zašto je to baš košarka. To je za mene jedan predivan sport, boljeg nema. Obožavam jednostavno se kretati, trčati, skakati, biti sa ekipom, ekipni sport, to me uvijek privlačilo, tako da ne znam, nešto najljepše što se moglo dogoditi na ovom svijetu. Uzor? Uzor mi je LeBron James. Zašto on? Jer je jednostavno, on je pojam snage, veličine, nezaustavljiv, jednostavno fascinantan, strašan igrač. Budući planovi? A budući planovi, volio bih za koju godinu otići u SAD, ciljam SAD, da tamo imam fakultetsko obrazovanje i da igram na koleđu NCAA ligi. Pa ćemo vidjeti nakon toga šta će biti. Tvrtko nam je otkrio svoje planove za budućnost, a nama preostaje poželjeti mu sreću i uspjeh na njegovom košarkaškom i životnom putu i ostvarenje svih ciljeva.